Danas ću vam pokazati kako napraviti ovaj kruh od kiselog tijesta. Za to su vam potrebne samo ova sljedeća 4 sastojka. Prvo je brašno, ovo ovdje je obično glatko brašno. Ako se tek učite peći kruh, nema potrebe za nekim posebnim brašnima. Sljedeće je voda, obična iz slavine, mlaka, hladna, ok sve. Sol, može biti morska, kamena, bilo kakva, jodirana. I posljednje starter, ne mora biti aktivirani ni ništa, samo da ne bude neki koji je bio 2 tjedna u frižideru bez hranjenja. I to je to od sastojaka i sada još koje posebne stvari vam trebaju koje možda nemate u kućanstvu, a to je baneton, ovdje je ovalni ili okrugli, no to isto možete zamijeniti sa recimo cjedilom ili sa nekom bijelom okrenutom i stavite trpu u nju i to će funkcionirati. Tako sam dala na početku i sve je bilo ok. Nezamjenjiva stvar u pečenju kruha je ledač ave ili bilo kakva željezna posuda koja može trpiti tako visoku temperaturu. Ok, pređemo sada na izradu kruha. Ovaj ćemo raditi u mikseru pa možemo odmah sve sastojke mjeriti u zdjelu za mikser. Prvo ćemo dodati 500 g brašna. A zatim 150-160 g startera. Kako vam ispadne? Zatim voda. Ja sam dodala na posljedku sve skupa 350 g jer sam u mikseru primijetila da mi nije dovoljno pa sam malo dodala na kraju. Stavimo zdjelo u mikser i počnemo miksati sa kukom, samo onako dok se sastojci ne sjedine i dok se ne vide komadići brašna suhi. I sada ostavimo brašno da se hidrira pola sata. Nakon pola sata možete primijetiti kako tijesto izgleda već sasvim drugačije. Sada ćemo dodati sol i pustiti dalje da se tijesto mjesi. Otprilike nekih 5-6 minuta. I sad kako je gotovo primijetit ćete da pri nižim brzinama onako tijesto ostaje zalijepljeno za posudu, ali se vidi kako je elastično. A onda kad povećate brzinu, onda se u potpunosti odvoji i zdjela je cijela čista. Tako, ja ću sada prebaciti tijesto u staklenu tijelu da možemo bolje vidjeti što se događa. Vidite koliko je tijesto sad elastično, no nije u potpunosti. To je djelomično zato što je od običnog glatkog brašna, a i djelomično zato što mu se struktura još nije razvila, a na tome ćemo sad poraditi. Tijesto uvijek držite pokrivenim da vam se ne bi isušilo i da se gore ne napravi porica. Nakon pola sata ćemo napraviti prvi coil fold, to je da se tijesto digne dok se ne odvoji od tijela i onda se onako kao potfrkne pod sebe. I tako napravimo sa druge strane i onda okrenemo i onda još oba dva ruba isto tako. I onda ostavimo opet pola sata da miruje. I ovdje možete primijetiti
kako se tijesto opušta s vremenom. I svaki puta kada ovako preklapamo tijesto, ono će dobiti više na strukturi i više će zadržavati svoj oblik. Evo ovdje možete vidjeti još jednom kako to izgleda. Vjerojatno se iz videa bolje vidi nego što ja objašnjavam. Nažalost, tu mi je malo otišlo iz fokusa, ali svejedno možete vidjeti kako se tijesto opet opušta, ali ipak ima više strukture nego prvi put. I evo nakon trećeg puta. I sada ostavimo da tijesto fermentira dok se minimalno ne udvostruči. Ovo se čak i utrostručilo. Kako ćemo znati da je fermentacija gotova? Pa pogledamo na dno zdjele i tamo bi trebalo biti puno malih mjehurića. A kad zdjelu zatresemo, onda se ona onako kreće kao da je unutra voda. A to je zapravo mnoštvo tih mjehurića koji su se stvorili u tijestu. I sada krenemo na oblikovanje. Prvo pripremimo baneton sa krpom koju smo obilno pobrašnili. Sve obilno pobrašnite da se sad nešto ne bi zaljepilo i pokvarilo vam cijelodnevni trud. Tijesto istresemo na ravnu površinu i možemo ga prvo ovako malo predoblikovati. Prve 3 strane dignemo i spojimo onako na drugu stranu i onda zarolamo. I tako možete ostaviti tijesto da malo odmara ako se čini žilavo, nekih 5 minuta, a ako ne, možete odmah nastaviti na glavno oblikovanje. I opet isto, tijesto okrenemo opet prema dolje i zatim stranice navlačimo i prevučemo na drugu stranu. I onda zadnju zarolamo i možemo onako malo povući po stolu da se površina tijesta napne. Što više stvorite napetost na površini kruha, to će se u pečenju kad se zareže onako ljepše otvoriti. Još malo uredimo oblik kruha tako što ćemo štipnuti sve strane i malo onako bolje zatvoriti taj šav s jedne strane. I stavimo u hladnjak preko noći. Sljedeće jutro, kad smo spremni peći kruh, stavimo željeznu posudu u pečnicu. I stavimo pečnicu da se pregrije nekih pola sata, 40 minuta na 260 stupnjeva. Kad se pečnica zagrijala, možemo otvoriti kruh, možete malo skinuti ako ima višak brašna. I onda stavimo kruh na pečenje u posudu. Pazite, baš je jako vruće.
I nakon toga zarežemo malo sa žiletom. Onako možete samo jedan obični dugi rez, tako da se kruh ima gdje otvoriti da ne pukne sa strane. Dobro zatvorite i onda smanjite temperaturu na 230 i dajte tajmer na 30 minuta. Nakon što je prošlo pola sata, posudu otklopimo i nastavimo pečenje na istoj temperaturi još nekih 15 minuta. Moj kruh je bio pečen već nakon 13 minuta pa sam ga tad izvadila. Stavimo na rješetku da se dobro ohladi. I eto, to je to. Jedan fini kruh sa domaćim kvascem. Ako imate još nekih pitanja ili nešto, napišite mi u komentarima pa ću odgovoriti.